Obavezne Counter Strike mape. Koje su to mape koje su apsolutno neophodne? Koje su to mape koje morate da imate ako želite da postanete bolje, ili svakako mape koje će vam na neki način pomoći kada je u pitanju Counter Strike? Bilo da namestite vaša podešavanja, naučite neke nove stvari ili saznate nešto više o tome kako vaša igra. Ćao, ja sam Ljuba za kanal CS Balkan i danas ćemo da prođemo malo kroz workshop, da popričamo o obaveznim Counter Strike mapama koje morate da imate ako igrate CSGO. Ovo su mape koje verovatno znate, ali postoje šansa da vam je neka promakla tokom vašeg vremena igranja Countera, i ja ću danas da vam pokažem neke mape koje po mom mišljenju su izuzetno korisne i trebalo bi s vremena na vreme da ih koristite. Steam Workshop je zaista pun fantastičnih mapa, fantastičnih stvari gde vi imate priliku bilo da nađete nešto ekstremno zabavno, nešto izuzetno čudno, neke mape koje će vas oduševiti ili svakako neke mape koje će vam dati sat vremena zabave sa vašim drugarima. Ako ne znate kako workshop funkcioniše, ovo je ekstremno jednostavno. Kliknete na Counter Strike Global Offensive u vašem Steamu, idete u workshop i odmah će vas to odvesti na Steam Workshop. Ono što vam savjetujem jeste da ako želite da tražite mape, izaberete Maps i onda vam izađu neke najpopularnije mape i tu i tamo neki skam, kao što je ovaj Counter Strike 2 Beta Access koji ne radi, nego je verovatno neka vrsta skama. Nisam pogledao, ali samo znam kako ove stvari funkcionišu na workshopu. Kad nađete mapu ili mape koje vas interesuju, kliknete ovaj plusić na njih i zapravo dobijete te mape u vašem workshop segmentu u Counter Strike-u. Također, ako želite da proverite kako mapa izgleda, možete da uđete u njen page i onda da je malo razgledate, da vidite šta ona zapravo nudi i da kliknete subscribe. Kad kliknete subscribe, ona će biti automatski downloadovana u vašu igru i imaćete priliku da je naravno koristite. Pre nego što naravno nastavimo sa ovim klipom, red bi bio pomenuti našeg današnjeg sponzora, a to je Market CSGO. Market CSGO je jedan od najvećih skin marketa na zapadu, gde se ljudi bave kupoprodajom CSGO itema i njihov novac i skinovi, kao što dobro znate, su potpuno bezbedni zahvaljujući Market App klijentu. Ono što mi se posebno sviđa jeste što ovde nemate botove, nemate mogućnost da vas neko skamuje, već ste totalno sigurni jer sve radite preko API-a. To znači da je brže, praktičnije i naravno bezbednije i sve što radite je praktično trenutno. Šta god da vam padne na pamet, ovde možete da nađete to po manjoj ceni nego na Steamu, a ako želite možete i svoje stvari da prodate ovde. Što se platnih opcija tiče, ima ih koliko hoćete, od platnih kartica preko Google i Apple Pay-a pa sve do kripta. Povlačenje novca je trenutno, tako da nema brige kad želite da pokupite vaš cash sa sajta. Ako su skinovi ono što vas zanima, naći ćete link u opisu, kliknite na njega kako biste između ostalog pomogli i meni sa nastavkom rada na ovom kanalu. Prva mapa o kojoj ćemo danas pričati je FPS benchmark. Nju je napravio Ulletical, poznati maper, i generalno ona funkcioniše na vrlo jednostavan način. Imate ovde neke komande koje bi trebalo možda vam podignu FPS, u suštini puknete ovde i onda ova mapa radi svoj posao. Generalna poenta ove mape jeste da pogledate koliki je vaš framerate. Ovo je otprilike stres test za vaš PC i mapa će da vam kaže otprilike kakav vam je framerate. Mislim da je uvek veći od onoga što vam mapa kaže, zapravo kada uđete u neki takmičarski meč, s obzirom na to da se mnogo manje stvari događa u mečevima nego na samoj mapi, ali je izuzetno dobra stvar kada radite neke stvari kako biste poboljšali vaš FPS. Ovo je izuzetno dobar način da vidite da li neka metoda za poboljšanje FPS-a, neka optimizacija igrice koju pokušate je zapravo merodavna, da li vam pomaže u tome i koliko će zapravo da vam pomogne ili da podigne vaš framerate ili u nekom slučaju čak i da ga spusti. Meni se recimo dogodilo kad sam pokušavao malo da optimizujem Counter, da sam uradio nešto što mi je snizilo frame-ove, ali svakako je uspelo da dovede do tečnije igre i ova mapa je jako dobra otprilike u tome da vam pokaže šta ste uradili to dobro i šta možda bi trebalo da vratite na staro. Druga mapa o kojoj ćemo pričati je Crash of Config Generator. Ovo je u suštini spajanje nekoliko mapa, ako se ne varam, 3 mape, Crosshair, Viewmodel i Hat Generator, to su bile 3 odvojene mape, koje su Crashies i Mysterio, 2 mapera, spojili u jednu, gde vi sada imate praktično ceo konfig koji možete da namestite upravo u jednoj mapi. Nije toliko detaljno, ako se ne varam, kao te mape, tako da ako vas recimo zanima nešto detaljnije, imate na workshopu i dalje Crosshair, Viewmodel i Hat Generator, ali je prilično dobro. Imate bindove koji su vam generalno neophodni, kao što je jump throw bind, kliknete ovde i onda izaberete dugme koje je trenutno slobodno, to su ova siva dugmad, i onda confirm i onda imate recimo jump throw. Vrlo jednostavna stvar, vrlo lagana stvar za korišćenje. Nakon toga imate stvari koje vam oni predlažu da koristite za Crosshair, Viewmodel, radar, audio, netgraf, miscellaneous, šta god to bilo, i neka vrsta FPS boosta. To je nekoliko komande, neke funkcionišu, neke ne funkcionišu. Imate ovde konfige profesionalnih igrača, zastarale konfige, tako da recimo ako odemo u FaZe Clan, Niko je i dalje tu, olofmeister kod Zera. Mislim da je ovo iz 2020. godine, od tad nisu updateovale ovo, ali u suštini ako želite da imate konfiguracije koje je Niko imao 2020. mislim da njegov konfig nije mnogo drugačiji ni dan danas, samo odete ovde i kliknete na njega. Imate nameštanje vašeg crosshaira, vrlo detaljno, size, thickness, gap, outline, otprilike sve što vam je potrebno, doduše to sad imate i u samom options meniju, tako da i nije vam ovo toliko neophodno, doduše može da bude od koristi. Viewmodel, vrlo korisna stvar, mogu vam priznati, izaberete neki preset Viewmodel, neki koji vam se dopada, i onda rešite da promenite nešto na neki način, tako što ćete ovo recimo da stavite vamo, tako što ćete da uzmete ovo i da, ako želite ovako da igrate, iz kog god razloga. Postoje i oni igrači koji igraju iz centra, nisam siguran kako im ne smeta da im bude na sred ekrana, ali bilo kako bilo. Možete staviti minimalan gun movement, tako da kada se vi pomerate, ne pomera vam se mnogo puška, što je dosta solidno. Hood, ovo je prilično cool stvar za neke od vas, meni je lično sve jedno, ali neki od vas ovo vole. Team numbers, mnogo ljudi me je pitalo kako da nemaju sličice gore, nego da imaju brojeve, doduše izgleda to sad malo baguje, trebamo izgleda neko vreme da se updateuje. Kako želite da vam izgleda health i municija, koje boje želite da vam bude heads up display, ja sam navikao na ovo, ali da, možete da stavite pink ako želite i onda imate pink HUD. Takođe veličina i izgleda radara, odnosno minimape, ovo nije radar, ovo je minimapa, ako želimo da budemo vrlo jasni. Otprilike, nisam siguran kako da namestite ovako kako je meni, ali ja sam namestio kako meni konkretno odgovara, i onda imate još neke stvari koje možete. Takođe imate i da pucate botove, ako vas to interesuje, iz kog god razloga. Naravno, mapa jeste ESL-ov zvanični warm-up mod, praktično kao aim bots, jedino što sam rešio da ne ubacim aim bots, pošto ih sponzoriše kockarski sajt, a ja nisam preterani ljubitelj toga. U suštini imate sve komande koje su vam neophodne, takođe imate i crosshairove profesionalnih igrača, i ovo je takođe zastarelo, ali bilo kako bilo. Birate pušku koju ćete koristiti, odnosno preko koje ćete da se zagrevate, i onda nameštate komande botova, da li da rašuju, i onda vi pucate botove ako želite da se zagrejete. Ovo je prilično dobar način da zagrejete vaš muscle memory pre nekog meča. Po mom mišljenju, deathmatch je uvek bolji, ali postoje ljudi, veliki broj profesionalnih igrača svakako igra isključivo ovo pre nego što direktno uđu, malo vežbate vaše flikove sa mišem, i to je prilično korisna stvar. Pored samog warm-upa imate i nešto što se zove pre-fire training, a to je suštinski da učite uglove na mapama kako biste bili spremniji za širenje različitih uglova u profesionalnom meču. Ja mislim da je ovo dosta korisna stvar i uvek možete da je probate ako vam se sviđa. Ono što je takođe cool jeste to što imate i movement training, kao što je KZ, što upravo ja radim. Imate takođe i bunny hop, kao i surf, što mislim da je dosta cool. Ono što mislim da je dosta cool jeste i Ulletical Recoil Master. Generalno mapa funkcioniše na jednostavan način, pratite ovu zelenu tačkicu i suštinski učite kako da sprejete sa određenim puškama, a da vaš spray control bude što bolji. Mislim da je dosta korisna stvar ako ste novi u Counteru, ali također mislim da je dosta korisna stvar i ako ste malo stariji, pošto koliko vidite od 30 metaka ja sam pogodio samo 15. I posljednja mapa koja je po mom mišljenju neophodna da imate jeste zapravo skupina mapa, a to su Aim Practice, odnosno Yesber Practice mape koje suštinski rade na jednostavan način. Vi skinete Practice mapu za određenu takmičarsku mapu, to može da bude Mirage, Inferno, Dust 2, bilo šta, zašto zapravo postoje Practice mape, i onda imate nekoliko načina da vežbate. Imate Defense Practice, gde suštinski branite sajt od botova koji rašuju, Peak Practice i Pre-Fire Practice, to je suštinski ono što sam vam već pokazao kao Pre-Fire warm-up, i također ono što mislim da je dosta cool jeste Smoke, Fire i Flash Practice, a to je da naučite line-upe. Znači, pojavite se na mapi, ako želite recimo da vežbate nešto, i dobijete svakako informaciju šta treba da uradite, gde treba da nišanite, gde treba da stojite, i onda naravno odradi mapa praktično sve za vas, vi samo treba da zapamtite kako sve funkcioniše. Prilično jednostavan koncept, po mom mišljenju prilično cool koncept koji vas uči neke osnovne granate u Counteru, daleko od toga da su ovo sve, svakako imate prilike da naučite nešto. Pored toga također imate i Free Practice, gde možete da šetate po mapi i vi konkretno da vežbate neke line-upe koje znate od ranije, koji mogu da vam budu korisni i da vam pomognu da vi budete svakako bolji igrač. Mislim da je to također dosta korisna stvar, uvek možete i vi da pokušate da izmislite neki vaš line-up za granatu, neki od kojih može da bude prilično koristan, kao ovaj Flash recimo. Također dodatna mapa koja mislim da je prilično cool jeste Jump Practice mapa, gde zapravo učite prave skokove na određenim takmičarskim mapama, gde imate prilike da naučite kako se popnete na prozor na Miražu, kako da se popnete ovde na Overpassu, kako da se popnete ovde na Miražu, što može da vam bude jako korisno u zapravo realnim situacijama. Vi ovde imate zapravo prava mesta na pravim mapama, ne računajući ovo u njuku koje što više ne postoji, ulazak u hat, ali suštinski vi ovde vežbate na pravim mapama kako da nešto učinite, i onda samim tim možete da imate neku vrstu takmičarske prednosti kad te mape igrate. Kao što sam i započeo sam ovaj video, vi u CSGO imate ogroman broj jako korisnih, jako dobrih mapa koje možete naći, koje će vam pomoći da postanete bolji igrač ili vam dati malo više informacije o igri koju igrate. Recite mi u komentarima ako sam nešto zaboravio, ako postoji neka korisna mapa koju vi koristite. Ja sam Ljuba, a mi se vidimo sljedeći put.